17. oktobar obilježava se kao svjetski dan borbe protiv siromaštva. Saznajte koliko je siromašnih u Crnoj Gori. Otkrite šta se dešava sa izgradnjom kružnog toka na raskrsnici ulica Mihajla Lalića, Meša Selimovića i Baku. Provjerili smo kada će putnici moći ponovo noću vozom za Srbiju, kako funkcioniše dnevni međunarodni prevoz, te kolika su kašnjenja. Saznajte gdje je ovoga jutra ekipa preduzeća Čistoće i kako izgleda njihov radni dan. Pogledajte kako je proteklo druženje sa ljubiteljima pisane riječi i dijela Tonija Parsonsa, jednog od najznačajnijih britanskih autora. O pravilima nasljeđivanja te pravima i obavezama koje imate u ostavinskom postupku sa advokaticom Sandrom Bulatović govorimo. Naša gošća je Zanka Trifunović iz Pljevalja, koja će nam predstaviti odabrana jela pljevaljskog kraja. Glavne naslove dnevne štampe komentarišemo sa Nikolom Markovićem, glavnim urednikom Lista Dan. O sportskim aktualnostima sa Danilom Mitrovićem iz Nezavisnog dnevnika Vijesti.